Eto, na tragu one rasprave o izvješću u radu u prvih 6 mjeseci, velik dio se može primijeniti toga i na ove prve izmjene dopune proračuna koje su nam prezentirane kroz materijal koji je postavljen putem gradskog vijeća. Uvažavamo znači to da je potrebno prihodnu rashodovnu stranu proračuna ujednačiti, da to je zakonska obveza, ali ono čime nismo zadovoljni je to da se to rješenje provodi isključivo na tome da su investicije srezane u našem gradu maksimalno, a da se nigdje drugdje nije štedilo, pogotovo se nije štedilo na ovim izdacima na kojima štede druge jedinice lokalne samouprave, županije, pa možemo reći i državni proračun. I nije se na taj način pokušalo olakšiti. Ponavljam opet ono da se nemilice zapošljavaju u gradskoj upravi, unatoč tome što prihodi padaju. A isto tako, ono malo investicija što se radi, ne radi se u skladu sa programom koji je usvojilo ovo gradsko vijeće prigodom usvajanja proračuna za 2012. godinu. Sada se to želi ispraviti izmjenama programa građenja, programa održavanja pred kraj godine, kako bi se očito neki projekti koji su rađeni mimo plana, mimo programa pokušali svesti u nekakve zakonske okvire. To je ono što je naglašeno u izvješću o radu, gdje se pobrajaju određeni projekti koji su izvršeni, a onda vidi čuda u izmjenama i dopunama proračuna za 2012. godinu, vidimo da se ti projekti tek sada stavljaju u izmjene programa. Eto, zbog svih tih razloga smatramo da ove izmjene dopune proračuna nisu dobre, nisu napravljene kvalitetno, i smatram da ih treba napraviti na potpuno drugi način. Toliko spominjena radna zona Rakitovec, toliko spominjani bunj koji bi se dogodio da je ovo zločesto gradsko vijeće prihvatilo prijedlog kada je bila na dnevnom redu u srpnju odluka o prodaji zemlje radnoj zoni Rakitovec. Ovdje se također spominje o ovom izmjenama i dopunama proračuna kada je bilo za 2012. godinu, ali na način da mi tu iščitavamo da nisu obavljeni svi radovi, da od predviđenih radova tek dio radova je planiran ove godine, ali ne znam na koji način je ta radna zona uopće mogla biti stavljena u funkciju ako još uvijek postoje komunalni infrastrukturni objekti koji se moraju napraviti u radnoj zoni, da bi ona bila i postala poželjna potencijalnim investitorima. Pa eto, pokušavajući u dokumentima koje smo dobili naći neki sustav, neki smisao, pokušali smo jednim amandmanom barem dio onoga što smatramo da nije u redu ovom proračunu ispraviti, i ja najavljam amandman na izmjene i dopune prve proračuna grada Velike Gorice za 2012. godinu u ime kluba rječnika HDZ-a, HSS-a, stranke Udrenika, HSP-a, dr. Ante Starčević i kluba rječnika DC-a, pa ću vam nekako ovaj sada i podijeliti. Da zakon jest
Vijećnici, molim na svoja mjesta, počinjemo s radom. Hvala lijepo, gospođo predsjednice. Evo klub SDP-a, HSLS-a i klub HNS-a zatražili su pauzu iz razloga što smo dobili na klupe naravno amandman koji smo morali među sobom prokomentirati i zauzeti stav. Sadržajno amandman je apsolutno za pozdraviti, ali je nažalost zbog datuma, odnosno 5. prosinca danas, apsolutno neprovediv. Premalo vremena je ostalo da bi on u proračunu za 2012. i u programu koji se predlaže da bude ugrađen, da bude proveden. On jednostavno ne može biti proveden, jer sva procedura koja se mora obaviti da bi se osigurali uvjeti za otvaranje novih radnih mjesta, odnosno radna zona Rakitovic pripremila za potencijalne investitore stavljanjem u funkciju dodatnih opsega radova na izgradnji cesta za koje postoji dokumentacija za građenje, ali sam postupak je predug da bi on bio i gotov i realiziran jer smo pravili pred kraj poslovne godine. Stoga, to je jedini razlog zbog kojeg nećemo glasati za amandman. Hvala. Dobro, mi smo trebali zapravo staviti amandman, odnosno uvrstiti amandman. Samo malo bez značenja. Glasat će o tome da li se prihvaća amandman. Odnosno, stavljanje amandmana. O tome trebamo glasati, vi ste već otvorili raspravu, praktički sa ovim. Ja sad, da znači da će dopustiti da prvo stavim taj amandman, da se onda o njemu mogu raspraviti. Mogu samo tehnički reći. Ajde, može. Da se o amandmanu glasa ili ne. Pa ću samo reći da je on ne samo provediv zbog ovoga što je rekla vijećnica Fabijančić-Križanić, nego je neprovediv i zbog toga što je prije svega dakle što su izvori financiranja, dakle dovodite ga za načelnika u prekršaj, izvori financiranja su krivo postavljeni. Dakle, ne možete sa te stavke premjestiti na drugu stavku, jer jedna stavka se financira iz jednog izvora, druga stavka iz drugog izvora. Stavka izvanrednog održavanja se financira iz općih izvora, a stavka ulaganja, odnosno ovih što ste planirali, planirali ulaganje dakle, u 13. fazu radne zone Rakitovec iz komunalnih doprinosa. Iz razloga što smo ponudili vam rebalans proračuna zbog smanjene aktivnosti, građevinske aktivnosti i smanjene uplate komunalnog doprinosa, iz tog razloga smo dakle, i smanjili sredstva. U ostalom, što se tiče 13. zone u radnoj zoni, odnosno 13. faze u radnoj zoni Rakitovec, ona je izvedena. Mi jedino tu cestu u dužini od 300 metara i da je provediv ovaj amandman, možemo preasfaltirati ponovno ono što je već asfaltirano prije nekoliko mjeseci. Dakle, tu je apsolutno, nema se više što dodati na tu cestu, jer je to samo za taj projekt, odnosno samo za uređenje ceste koja je izvedena apsolutno i u potpunosti. Evo, to je samo to. Tek toliko. Dobro. Ja stavljam glasovanje koje je za to da se, odnosno da li prihvaćate da se amandman stavi na glasovanje, ko je za? Dajte za, ko je protiv? Niko, tko je suzdržan? Hoće neko raspravljati?
ponavljati, nadam se da ste zapamtili ovo što sam rekao sada. Dakle, amandman ne mogu prihvatiti jer je on neprovediv, on je čisti prekršaj. Ako klub koalicije želi napraviti nešto, dakle ako želi baš inzistira na tome da se, očito se inzistira da se ta cesta uključi Žbrdu, da se ona, odnosno rasteku, da se ona izbjegne i ta cesta je napravljena, to ću vam pojasniti, pa evo sjednite ponovno, uzmite rebalans i onda dakle to sve preradite, molim vas posložite izvore, ako ne, evo tu je pročelnica, pročelnik ja, zamjenik, tu ćemo vam biti na usluzi, pa što god treba, postavite nešto što je moguće i izvedivo. A ovo je totalno, dakle, neizvedivo, ovo je totalni promašaj, ja ću reći promašaj, a za mene i za nas, sve nas zapravo je prekršaj. Što se tiče programa izvanrednog održavanja nerazvrstanih cesta javnoprometnih površina, dakle, to je ova tablica iz koje vi iščitavate da je pod točkom 6 u gradskom mjesnom odboru Ključić Brdo da je izvedena izvanredno održavanje ceste za rastek. Dakle, slušajte me dobro. Prijašnjih godina je taj program donesen i vi ste ga prihvatili kao takvoga prihvaćenje proračuna za ovu godinu po stavkama. Po stavkama, dakle, koje su imale iskop, koje su imale šljunčanje, koje su imale asfaltiranje. Međutim, i prijašnjih godina je to tako bilo. Unazad dvije godine revizija kaže da taj isti program je potrebno razdrobiti po gradilištima. Dakle, da se točno navede koje je gradilište, odnosno kojem gradskom odboru mjesno četvrti, koji je naziv ulice, koja je dužina, širina i kolika je ukupna vrijednost. To radimo samo zbog toga. Nismo donošenje proračuna, prihvaćanje proračuna, realizacijom izvanrednog održavanja, sve ove ceste koje imate u programu, dakle, koje su ulica Mišerići, Dmetrova, Štosova, Rastek, Hercegovačka u Gradićima, Marić, Medved, Horvatova ulica, Kolodvorska, Pokupska, Pašineć, Pičićeva, to smo sve izveli. I sada želimo ugoditi reviziji i želimo dakle ovakav program staviti na glasanje, da ga gradsko vijeće prihvati i da ga onda kao takvoga dakle ponudimo reviziji. Time što ćete vi sada inzistirati na tome da se makne asfaltiranje ulice koja je već asfaltirana, apsolutno nećete ništa dobiti. Ako želite ikako koristiti ili nekome drugome napraviti nekome korist, dakle, preraspodjelom sredstava, onda to samo realno postavite. Ja vam kažem još jedan put i ponavljam. Ovaj amandman je totalno neprovediv. Ne samo iz razloga koje je vijećnica spomenula, jer se nalazimo na početku prosinca i nemoguće je to izvesti, dakle, sada do kraja ove godine, nego i zbog toga što smo jednostavno ovo ste već prihvatili. Dva puta po istom tragu. Evo, ako nisam dovoljno bio jasan, pročelnik je tu, pročelnik može reći. O ulici, odnosno o prometnici cesti Rastek i o tome koliko ona znači, što će značiti u budućnosti, mislim da nema sad smisla govoriti, jer svaka druga ulica mogla govoriti, a to je i kako bi. Pa evo, ja moram reći da sam dosta vremena potrošio tražeći programima unazad godinu, dvije, tri te radove koje mi govorim. Ja ih nisam našao nigdje. Pa vi govorite o radovima, da je to na samo nastavak programa koji se odvija već prije tri, ne znam koliko godina. Ja to nisam našao u programu koji smo usvojili sa proračunom za 2012. Tražio sam u 2011. u programu rada, također nigdje nisam našao. I sad ovo nije smiješno ovo kad vi velite da mi donosimo van, o nečem što je izvedeno, nego meni više smiješno to da vi tražite da mi sad pokrijemo ono što ste vi radili tijekom godine. Radili ste to da ste radili nezakonito. Da ste trošili novce mimo programa. Jer ako nije potrebno da velim blagoslov ovoga vijeća, onda zašto ste to stavljali u rebalans proračuna? Ako vam ne treba blagoslov, onda to izbacite vam. Povucite, izbacite van, taj projekat ne postoji, nema ga, riješit ćete plaćanje na ovaj, ovaj način, ako je izvedeno. Ali ja smatram, mislim da to smatra većina vijećnika ovdje, koji su to glasno i potvrdili, da je bilo kvalitetnije utrošiti novce na radnu zonu, koju želimo staviti u funkciju, i kao što sam obrazložio u samom amandmanu, da na taj način pokušamo privući investitore i povećati broj radnih mjesta u Velikoj Gorici, a ne asfaltiranje nekakvih cesta
o kojima nema suglasja niti sa matičnim mjesnim odborom, a niti sa nekim drugim tijelom. Evo, načinnik pa kao što sam rekao, 13. faza u radnoj zoni Rakitovec je izvedena. Pozivam vas da se pripeljate autom, to vam je minuta i pol kod vaše običajne trase kada idete na posao s posla, pa da vidite kakva je to cesta. Tamo se više nema što raditi. I ovih 400 000 kuna ja ne znam na što bi dakle potrošili na toj fazi kad je ona izvedena do samog kraja. Što se tiče ove tablice, evo ja se slažem, ajmo povući tablicu, opet smo na istom. Opet će ostati dakle onako kako je i prihvaćeno u proračunu, da je program izvedena održavanja nerazvrstanih cesta, jedan pogled i površina na području grada Velike Gorice, onako po onim stavkama, u kumulativu 2 340 000 kuna. I onda unutra vam neće pisati ovo što je tu pisalo i onda ćemo mi naravno na reviziji morati pisati da nismo mogli na riječ, odnosno da riječ nije moglo i tako ćemo mi to i to i to i gotovo. I svi sretni. Mislim, ako vas to zadovoljava, maknut ćemo tablicu, ali čemu? Mislim, radovi su izvedeni, tablica jasno govori koliko je izvedeno gdje. Radili smo tako svih ovih godina, revizija, došla je nova revizorica ili revizor koji je već bio upozorio na se to, mi smo rekli ok, dobro, nema problema. Molim pročelnika, izvolite ako samo, ako dozvoljavate, predsjednica samo da kaže na tehnički pomoć. Samo kratko pojasniti, zadnjih nekoliko godina, kad ja učestvujem planiranje proračuna. Planiranje na takav način što se tiče programa održavanja, da se je redovno održavanje prikazalo sa svim stavkama, međutim izvanredno održavanje se prikazivalo samo sa konačnom ciljem. To dobri dugi niz godina se tako radi. Gradonačelnik je naravno donosio program izvanrednog održavanja po kojem se radi. Prije par godina revizija nam je uputila da bi za red održavanje na isti takav način trebalo graditi kao i redno održavanje. Znači, staviti po stavkama i tako je to i odrađeno. Međutim, oni su u reviziji iz 2010. godine tražili da se kao takav program za redno održavanje navede po objektima pojedinaca. I tako je to i napravili. Tako smo to napravili i ovaj. To je jedini razlog. Hvala lijepo. Hvala lijepo, zdaj se javila vječnik sama kod Zelenika. Zdražim stakle 10 minuta. Nastavljamo sa radom. Ovih 10 minuta je bilo dugo jer se je to bila kako će se nas da pretvorimo u sjednicu zajedničkog kluba, pa smo na taj način uštedjeli još novu stanku. Izvolite. Možda se učiniti poruku. 25 nazivnih pješnika. Izvolite. Evo, da predložim stanku. Znači, imali smo stanku u kojoj smo imali sastanak zajedničkog kluba. S obzirom da je rebalans nama dosta loše razjašnjen, odnosno nerazjašnjen, evo ja pozivam gradonačelnika da ga povuče sa dnevnog reda ove sjednice, da ga stavi na sljedeću sjednicu gradskog vijeća, zajedno s proračunom koji je već zakonski trebao biti ovdje 15.11. kao što je u svim drugim gradovima došlo, a ukoliko ga ne povuče, evo i zajedničkog kluba, kažem da mi biti suzdržani. Gradonačelnik, izvolite. Ovako. Ja znam da većina vas ne živi u Gorici, mislim ono, živi, spava, prijavljena je tako. Jedan dio čak i to. Ja znam da vi, možda ne znate, ja ću vam sad reći, u ovom gradu žive živi ljudi. Znate da ti ljudi idu na posao, da ti ljudi imaju vrtić, voze djecu, da ti ljudi idu u gradsku upravu, komunalna društva, pučko otvoreno učilište, da ti ljudi rade vodoopskrbi, najmanje što rade u gradu. Da ti ljudi neće dobiti prijevoz, nisu ga dobili ni prekjučer. Neće ga dobiti do kraja godine. Ovo je tehnički rebalans. Tehnički rebalans. Molim vas, nemojte dobacivati. Isplaćivali smo dakle sredstva za
javni prijevoz, do kada smo ih imali. Sada ih više nemamo. Prije nekoliko dana je išla plaća u cijelom gradu, neće ići plaća, odnosno ići će plaća, ali neće ići prijevoz do kraja godine. To je tehnički rebalans. To nije rebalans Dražena Barišića. To je tehnički rebalans. Rashodi za energiju. Ovdje su planirani da se izniveliraju 650 tisuća kuna. Najviše za škole i vrtiće. 200 tisuća kuna za javnu rasvjetu. Što možemo očekivati? Ništa. Gradonačelnik će doći u škole i vrtiće i da će to biti priopćenje, će sazvati preskonferenciju ili nešto drugo, ćemo poslati pročelnik okružnicu i zamoliti da se gasi svaka druga lampa. Ono što se grije, da se više ne grije sa 100%, nego da se grije sa 50%. A što se tiče javna rasvjeta, pročelnik će gasit ćemo svaku drugu lampu ili neke ulice. Može, nema nikakvih problema. Što se tiče mjesne samouprave, 200 tisuća kuna je trebalo biti povećanje u nekim društvenim domovima, obzirom da prokišnjava krov u Lukavcu, da ima, dakle, stvarno ima problema koji se ne mogu sanirati nikako, nego se moraju sanirati novcima. Puknuta je cijev na Plesu, u samom centru, dakle, treba sanirati, ima još nekoliko do sada ne nabrajamo. 200 tisuća kuna, neće biti, bit će nekom drugom prilikom. Trgovačko društvo, poduzetnički centar treba pozajmiti 40 tisuća kuna zbog situacije, recesije, smanjenog posla, obima posla, dakle nemoguće da prihodu izvlastiti sredstava, doista im treba pomoći da se isplati plaća. Radi se, mukotrpno se radi, neće se isplatiti, neće biti plaće. Špičićeva ulica u Mičevcu također je trebala biti i sredstava naknade zbog utjecaja na okoliš, dakle takozvane ekorente, trebalo je preusmjeriti sredstva i trebalo je završiti tu ulicu, neće se napraviti niti ta ulica. Što se tiče održavanja zelenih površina, to je posljedice tamo uz prometnicu, dobili smo dakle tu ulicu Ivana Pavla II, nemoguće će biti to izvesti, planirali smo povećani iznos od 100 tisuća kuna, obzirom da bi trebalo dakle urediti ne samo tu, nego po cijelom gradu, moći ćemo lijepo i to izbjeći. Izgradnja sportske dvorane povećava se iznos za 608 tisuća kuna, dokumentirat ćemo jednog dana kad dođe vrijeme za to, ali da ne stane gradnja, obzirom da recimo dvorana nije uopće imala vatrootporni premaz, nije bio u troškovniku, zašto nije bio mi ne znamo, ali nemoguće imati sportsku dvoranu koja nema vatrootporni premaz, pa da vam, dakle, on ne zadržava požar nekakvih pola sata. Morali smo dakle ići u izvan troškovničke radove ili dodatne radove, a i porastao je PDV. Početkom ove godine zbog toga je ta stavka trebala biti veća. U programu javne potrebe u športu također je planirano 75 tisuća kuna zbog, nadamo se, brzog završetka radova u sportskoj dvorani i očekivanih troškova za energiju koji će sasvim sigurno brzo doći. Ovo je najbolnije. Javne potrebe u zdravstvu i socijalne skrbi. Ostale naknade građanima, kućanstvima iz proračuna, sredstva se povećavaju za 150 tisuća kuna zbog povećanog broja korisnika pomoći za troškove stanovanja. Neće biti. Ostale naknade građanima, kućanstvima iz proračuna, sredstava se povećavaju za 20 tisuća kuna zbog uvećanog broja zahtjeva Hrvatskih ratnih vojnih invalida za besplatni priključak na komunalnu infrastrukturu. Dječji vrtić Ciciban. Preraspodjela unutar pozicije prema dosadašnjoj dinamici izvršavanja proračuna u ukupnom iznosu uvećan za 51 tisuću kuna. Dječji vrtić Velika Gorica. Preraspodjela 99 410 kuna. Dječji vrtić Žirek 10 815 kuna zbog povećanih prihoda, odnosno preraspodjela povećavanja se potreba. Dječji vrtić Lojtrica 98 970 kuna. Šire javne potrebe, dakle to su, pročelnik bi bolje pojasnio, čini mi se da je to plaćanje sredstava subvencioniranja za sredstva za sredstvo izjednačavanje sudjelovanja roditelja u cijeni plaćanja privatnog vrtića u Velikoj Gorici 120 tisuća kuna. Izbacite me van ako mislite da nešto krivo govorim. Zajednički rashodi na stavci javne potrebe u školstvu, dakle, energenti, rashodi za materijal, energiju, sredstva, škole.
460 tisuća kuna radi veće potrošnje i porasta cijena energenata. Zdravstvene veterinarske usluge, posebice veterinarske usluge zbog povećanog broja pasa, 100 tisuća kuna, nećemo ni to. Vratit ćemo pse u Zagreb. Evo, na sve to, dakle, proračun nije trebao biti, treba biti tehnički, da se za ove stvari koje sam spomenuo i mnoge druge izravnaju, što se radi krajem godine, da se izravnaju stavke. Ako se neće izravnati stavke, neće biti plaće. Vrlo jednostavno. Za riječ se javila prvo Popović Bunić, pa onda... Gospodin Gradonačelnik, žao mi je da vašu retoriku ne mogu prihvatiti jer bi smatrao mu cinično. Sad ćete nas od vijećnika optuživati da smo krivi za ovo, za ono, jer najstavljaka je tehnički rebalans. Koliko se sjećam, kada se donosio polugodišnji izvještaj o realizaciji proračuna, predsjednik našeg kluba, gospodin Beus, vas je molio da idete odmah na rebalans proračuna. Sada na kraju godine, kada je došlo voda do grla, danas svajujete svu odgovornost i vašeg nerada i vaše nesposobnosti. Ne znam na koji način gradonačelnik može povrijediti poslovnik, ali ja mislim da ga je zlorabio i to onako. Sve ovo što je govorio u svojim zadnjim izlasku za govornicu, mogu reći o obrazloženju proračuna. Mi bi ga vrlo rado poslušao. Ali sada nama nabijat nekakvog osjećaj krivnje, mi ćemo biti krivi za ovo, mi ćemo biti za ono. Gradonačelniče, 90% ovih cifara koje ste pobrojali možete riješiti sa 5%-tnom preraspodjelom proračunstva. I nama ovdje pred javnošću ovako govoriti da neće biti toga, neće biti toga. Ono ste i nesposobni. A što se tiče rebalansa, i mi smo ga tražili. Mi smo ga tražili početkom ljeta. I vi da ste odgovorni gradonačelnik, da stvarno brinete za ove vrtiće koje ste pobrojali, za te mjesne odbore koje vam propišnje ove krove i tako dalje, to bi napravili davno prije. Hvala. Hvala na redu, gradonačelnik. Ništa osobno, gospođa Popović-Mirić. Pa porasli, niste me očito dobro slišali, porasli su cijene energenata. Cijene energenata, kao što su porasli u vašem stanu, u mojoj kući, vašoj ili ne znam u čijem drugom, tako su porasli u školama, u vrtićima ili bilo gdje drugi, u gradskoj upravi, u ovoj zgradi gdje se nalazimo. Tu je tih gotovo 600-700 tisuća kuna. Ko je povisio cijene energenata, ne ulazimo u to. Što se tiče ovoga što je rekao gospodin Hubak, je, preraspodjela dozvoljava. Na kraju godine vi znate da je mogućnost preraspodjela manja. Ali je sada i nemoguća, pogotovo ovdje, pogotovo u jednom tehničkom proračunu, molim vas lijepo. Ma ne morate mene gledati, ovaj proračun nisam trebao, ja mogu pročelnica ovdje obrazložiti, elaborirati i vamo podijeliti. Ovo što kaže gospodin Hubak da nije rečeno u obrazloženju proračuna, možda nemamo iste materijale. Ovo, točno ovako što sam vam sada ja čitao, dakle što sam označio sa ovim tu oznakama sa kemijskom olovkom, što smo vam poslali 31. listopada. Evo, i do sad funkcioniramo do pre neki dan dok nismo mogli isplatiti neke račune. Još uvijek smo u valuti, ali primjerice putne troškove nismo mogli isplatiti, nećemo ih moći isplatiti. Gospodine Hubak, to vam je pisalo unutra. Sve što sam ja sad pročitao, to vam čitam iz tog materijala, to si možete i vi iščitati, očito niste čitali materijal. Ono kako ste vi radili kad ste radili, radili ste. Niko vas nije uhvatio. Ovo kako mi sada radimo, radimo odgovorno. Ko je jamio, jamio, jel? Ja bih molio, odnosno pitao i vratio se na formu. Ovo za sad je bio u principu nekakva rasprava i sadržaj. Nije mi bilo jasno prvo obrazloženje vijećnice Tajane jer je rekla da ona predlaže da način odvuče proračun. A mi smo još uvijek na točki jer raspravimo amandman. Što je sa amandmanom? Je li netko ovdje... Ne. Ne? Ne, ako sam... Ja sam zaista shvatio da mi raspravljamo... Raspravljamo sa proračun nego rebalans proračuna. Oni pričavaju se o rebalansu, ali ako se nema, prihvatili smo da stavimo točku amandmana na dnevni red i ovo bi trebala biti rasprava o amandmanu. Ne, budemo zajedničku raspravu. Ko je to rekao? Ja.
dobro, nije to tako bilo, ok, ako je to tako, drago mi je samo da to znam. Ali ja sam smatrao da mi sada razgovaramo o amandmanu koji je posebna točka dnevnog reda. A nakon toga će biti dnevna... Nije. Dobro. Onda ja zaista sam pogriješio. Ma sve u redu, puno sve biti. Ima li još ko za raspravu? Prvo stavljam na glasovanje amandmana. Rešimo. Ko je za taj amandman? Ja sam pitala u čije ime amandman. Pa mi nije bilo odgovoreno. Pa evo piše. Slažem se da piše. Ko je za ovaj amandman? Zajedničkog kluba. Ovo ne predlagam. To se govori o onome bestodnom glasom kako ga prihvatim. Ko je protiv? Niko. Jedan je protiv, ko je suzdržan? Tri je suzdržan i amandman je prošao. Sad glasujemo, molim vas, molim gledate o rebalansu, o prijedlogu. Ko je za? Ko je za? Rebalans proračuna nema još u ovom vijeću. Tri za. Ko je protiv? Nitko. Ko je suzdržan? Prelazimo na jednu točku. Prijedlog zaključka o dodjeli javnih priznanja jednake kategorice, predlagatelj je povjerenstvo za dodjelu javnih priznanja, izvješće na predlagatelje, temeljem članka 13 odluke gradskog vijeća o javnim priznanjima i u svezi članka 31 statuta grada Velike Gorice, povjerenstvo za dodjelu javnih priznanja na svojoj sjednici koja je održana početkom studenog donijelo je konačni prijedlog kandidata za dodjelu javnih priznanja i koji u prilogu dostavlja gradskom vijeću na donošenje. Dakle, slijedili smo svu proceduru koja je uobičajena. Ove godine moram priznati da smo imali jako puno posla i da smo imali dosta prijedloga, budući je pristiglo 41 prijedlog od strane fizičkih i pravnih osoba. Sljedeći utvrđeni kriterij je dodjeli javnih priznanja grada. Povjerenstvo se opredijelilo da se javna priznanja trebaju dodijeliti fizičkim, odnosno pravnim osobama, koje su osim svog kvalitetnog predanog redovitog rada ostavili neizbrisiv trag određene djelatnosti u gradu Velikoj Gorici. Tako da smo se odlučili dodijeliti 14 nagrada. Obrazloženje kako slijedi u prilogu i to dvije nagrade grada Velike Gorice slikom Franje Lučića, tri nagrade grada Velike Gorice Krčka Vrata, dvije nagrade grada Velike Gorice slikom Nikole Šrca Lomničkog, pet nagrada grada Velike Gorice Zlatna Turopoljska podmutnica i dvije nagrade grada Velike Gorice Turopoljsko srce. U materijalima koje imate, nadam se pred sobom, možete dakle iščitati ko su oni, ko su osobe, dakle, koje su predložene, pa su moguće i povjerati. Dakle, nagrada grada Velike Gorice slikom Franje Lučića predlaže se da se dodijeli gospodinu profesoru dr. Ivi Trajkoviću i gospodinu Davoru Gnižiću. Nagrada grada Velike Gorice Krčka Vrata gospodinu Darku Matiću i gospodinu Alezu Milatoviću, zatim gospodinu Vjekoslavu Kovačiću. Nagrada grada Velike Gorice slikom Nikole Škrlica Lomničkog, gospodinu Nikoli Cerovskom, Alenu Konjeviću. Nagrada grada Velike Gorice Zlatna
turopoljska podlutnica, gospodinu Giovanniju Črnogorcu, zatim gospodinu Zlatku Ovačiću, Franji Kosu, Vladimiru Štarkelju, mene Taliju Zenuniju, a nagrada grada Velike Gorice turopoljsko srce gospodinu Željku Mrakovčiću posmrtno i gospodinu Kruni Kovačeviću. Njihovi životopisi nalaze se u prilogu materijala koji je. Hvala lijepo da je načal, lijepo pozitivno mišljenje da li je za načal, ono sad je kako prijeti u skladu sa zakonskim propisima, sam to pogledali posljednje za šalca razgavu. Dolite. Evo, ove kasne sate. Klub SDP-a i HSLS-a ne podržat će zaključak o dodjeli javnih priznanja, prvo iz razloga što nema pojedinačnog glasanja, nego se glasuje ono što bismo rekli u paketu. Ali ću izreći par načelnih opaski. Dakle, ove godine grad Velika Gorica će dodijeliti puno više pojedinačnih javnih priznanja nego što je to bilo do sada. Općenito smatramo da dodjelom velikog broja javnih priznanja se na određen način devalvira sama priča javnih priznanja. Ono što u samom postupku mislim da nije dobro, a to je sljedeće. Gradonačelnik Dražen Barišić je predsjednik povjerenstva, ali on i između ostalog bio predlagatelj ukupno 14, odnosno predao je prijedlog za 14 javnih priznanja. Gradonačelniče, vi ste gradonačelnik svih građana grada Velike Gorice i nije primjereno da ne kažem da je svojevrsni sukob interesa. Kada vi kao gradonačelnik svih građana izabirete 14 njih koji po vašem mišljenju trebaju dobiti javno priznanje. Ali razumijem, s obzirom da ste već cijelu ovu godinu u predizbornoj kampanji, pa ste tim svojim prilogom doprinosite tome. Ono što neću pojedinačno govoriti o pojedinim prijedlozima za dobije javna priznanja. Ali ne mogu izraziti slaganje, mogu se složiti sa rečenicom da i običan mali čovjek, kao što ste vi to nazvali, treba dobiti javno priznanje. Ali ako taj običan mali čovjek radi svoj redovan posao za koji redovito dobiva plaću zato što je odradio taj svoj posao, onda ne vidim ni jedan jedini razlog zbog čega bi za redovno odrađivanje posla, jer onda imamo jako puno kandidata za javna priznanja, ako ćemo to nagrađivati, to me otprilike podsjeća na Grčku. Kad oni sad imaju prosvjede zato što nemaju 13. 14. plaću i zato što ih se, a znam jer sam tamo određeno vrijeme i boravila, što se bune da su im ukinuti dodaci na plaću zato što dolaze točno na vrijeme na posao. To je na tragu toga. Dakle, bez imena, ali VG Čistoća, sam sigurna da ima puno djelatnika koji su zaslužni da ovaj grad bude uređen i čist. Da nije samo jedan djelatnik iz VG Čistoće taj koji na poseban način održava čistoću našeg grada, da on treba dobiti priznanje. Ne znam što će si misliti o tome ostali djelatnici koji isto tako uredno obavljaju svoj posao.
Ali s obzirom da ne možemo glasiti pojedinačno, apeliram ono što smo njegovali manje više svih ovih godina, a to je da li dođe do devalvacije javnih priznanja, da to doista se svede na jednu optimalnu mjeru, da nam se ne dogodi da ćemo za nekakvih 10-15 godina imati svakog drugog građanina grada Velike Gorice s javnim priznanjem. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Iduće na redu je Popović Milović. Evo, vječnici HNS-a podržat će prijedlog predloženih kandidata za ovogodišnje nagrade koje dodijelimo povodom dana grada. Međutim, mene zanima, znači, u ovih 41 prijedlogu koji su pristigli u povjerenstvu, nije bilo predložena niti jedna žena. Pa molim da reći nešto da dobijem odgovor na to pitanje. Gotovi? Još ako ćete čuti vječnika Devinića, pa onda za malo operativno. Dobar večer svima. Ja bih u svoje ime sve pozdravio i imam jedno pitanje. Ove godine prvi puta ja mislim da nije dodijeljeno nagrada za životno djelo. A mislim da smo imali kandidata i da je bio jedan jedin. Bio je to svećenik Ante Kovačić. Smatram da je on svojim dugogodišnjim radom, 35-godišnjim svećeništvom, duhovno, materijalno i na sve moguće načine trebalo ući bar obrazloženje nam napisati zašto nije, jer je bio jedini kandidat. Drugo, smatram da je postojali sukob interesa, jer jedan član povjerenstva je izabran za nabranu, ne znam sad točno koju. A treće, zašto vijećnicima, nama, traži se naše mišljenje, radi same usporede, nisu dostavljene imena svih prijavljenih prijedloga. Radi same usporede, tako da znamo usporediti s onim drugim, koji nisu dobili. Evo, hvala lijepo. Predsjedniče, imam samo jedno kao pitanje, recimo zašto već drugu godinu udruženje obrtnika kandidira se za neko priznanje, međutim ti ljudi ipak rade i donose neke novce gradu, državi, ovdje, ondje i nijednu godinu, već dve godine za redom nisu dobili priznanje. A neko je dobio koji je, recimo, možda da je čitavi odeljenje dobilo to, ili kako bi rekli, koji čiste, do neke bi nekako izgledalo, ne jedan čovjek. Hvala. Hvala lijepo. Evo, čuli smo sve vječnike, gradonačelniče. Molim da se osvrnete. Podušenje vašim pitanjima, ja bih molio da naša stručna služba zapiše sva ta pitanja i da pošalje ovim ljudima da vam oni odgovore. Draža Barišić, Vesna Škare Ožbolt, Amšel Tatjanaša Zelenika, Aleksa Bijeliš, Stjepan Zaborac, on može i sad. Ivica Mikulčić isto može sad, Kos Franjo i Branka Malmaža. Evo, tako, to je povjerenstvo koje je odlučivalo. Mogli su odlučiti i Ben Hura, što se meni tiče, nisu. Ali, tako da ja bih volio, ja znam da vi ne danas imate na piku, ja samo molim Boga da ja živi zađe među ove zranje večeras. A Ervina ću zamoliti da mi upali auto dok ja stojim pored njega i onda ja idem polako doma. Evo, ja vas molim, znači sva ta pitanja, molim vas ovim ljudima pošaljite, oni će vam na lijepo govoriti. A predsjednik je prvi među jednakima. A da li je bila žena Štef? Bila je. Evo, gospođa Mirjana,
je bila žena. Teško mi je sa stanom. Ali gledajte, oprostite, nemojte o kriterijima. Mislim, ulazite u statut grada koji propisuje, mijenjajte statut ako stvarno mislite, nije to lako, slažem se samo gospođo vijećnice, ali to nije kriterij dakle, da izabiramo ovakve možnje. Molim vas da ne politizirate u tom. Dajem na glasovanje ovaj prijedlog. Ko je za? Da. Gradsko vijeće je jednoglasno usvojilo odluku o dodjeli radnih priznanja grada Velike Gorice. Na točku 7. Prijedlog zaključka o odobrenju programa rada Savjeta mladih grada Velike Gorice za 2014. godinu. Predlagatelj je Savjet mladih grada, a izvjestitelj među predlagatelja je Cirkut Čuvan. Poštovana predsjednice, potpredsjednice vijeća, zamjenici gradonačelnika, gospodo vijećnici, onaj prije dobro večer ispred Savjeta mladih grada Velike Gorice. Savjet mladih grada Velike Gorice na svojoj 6. sjednici održanoj 6. studenog ove godine donio je program rada Savjeta mladih koji sadrži aktivnosti važne za njihov rad i poboljšanje položaja mladih. Temeljem članka 16 zakona o savjetima mladih i točke 9 odluke o osnivanju Savjeta mladih grada Velike Gorice, donesen je program rada podnosimo na odobravanje gradskom vijeću. Program rada Savjeta mladih Velike Gorice temelji se na zakonu savjetima mladih, odluci o osnivanju Savjeta mladih grada Velike Gorice i programu djelovanja za mlade grada Velike Gorice od 2009. do 2015. godine i Savjet mladih grada Velike Gorice svoj rad i djelovanje temeljit će na poboljšanju komunikacije među mladima u vidu konstruktivnih prijedloga i objektivnih kritika, praćenje provedbe mjera utvrđenih programom djelovanja za mlade u razdoblju 2009. do 2015. godine, predlaganje u gradskom vijeću rasprava o pojedinim temama od značenja za unapređenje položaja mladih, osmišljavanju programa za mlade, umrežavanje udruga mladih te suradnje sa savjetima mladih u općinama, gradovima i županijama. I ono što je najvažnije, projekti za 2013. godinu mi smo ih u nekih 6 točaka saželi. To bi bilo pod prvo organiziranje dana mladih po kojima je savjet i prepoznat u Velikoj Gorici, zatim nastavak suradnje sa dječjim gradskim vijećem, jer uočeni rezultati bili su više nego dobri, organiziranje okupljanja svih savjeta mladih s područja Zagrebačke županije, organizacija dviju tribina, kamera kon srednje, te mogućnost zapošljavanja i osnivanja vlastitih tvrtki, organizirati predstavljanje velikogoričkih udruga, te posljednje utemeljenje i dodjeljivanje nagrade za uspješnu mladu osobu koja bi se dodijela za vrijeme dana mladih. Eto, hvala vam na spremni što ste me slušali, nadam se da će ovakav prijedlog biti usvojen. Hvala lijepo, predsjedniku Savjeta mladih. Pozitivno mišljenje je da je načinik odbor za mladež, a odbor za statuta kako bitno je bilo u skladu sa zakonskim propisom, sa tudom grada koji smo bilo na raspravu. Vječnici HNS podržat će program rada mladih za 2013. godinu, međutim ja bi predsjedniku Savjeta mladih postavila dva pitanja. Prvo, Zakon o savjetu mladih, članak 11, stavak 1 kaže: Savjet mladih održava redovite sjednice najmanje jedanput u 2 mjeseca. Zašto se prekršio zakon i zašto sjednice nije bilo od 4. srpnja do 6. juna? I drugo pitanje, isto tako Zakon o savjetu mladima, članak 15 kaže: Program rada Savjeta mladih, Savjet mladih o donosi i podnosi na odobravanje najkasnije od 30. rujna tekuće godine do sljedeće kalendarske godine. Zašto se sa tim kasni 2 mjeseca? Dobro, izvolite, sljedeći. Evo, srdačan pozdrav svima ove kasne večernje sate. Evo, moram se malo na vaše izlaganje očitovati. Također ovo bila, pošto sam ja i član Savjeta mladih, ovo je bila tema znači, na jednom našem sastanku. Ustvrdili smo da smo napravili vremensko prekoračenje vremena
Možda smo to učinili najviše zbog neznanja, priznali smo pogrešku jednostavno da ga nismo sazvali u zakonom propisanom roku. Također u ovom sazivu savjeta mladih, među kojima sam i ja, sudjeluju ljudi koji su u više saziva i možda nisu htjeli upozoriti predsjednika, a danas u doba interneta, mobitela, telefona, su ga dobronamjerno mogli upozoriti i reći: čujte predsjedniče, krajnji rok je da sazovete, ali dobro, bilo je što je bilo. Smatram da savjet mladih kvalitetno radi, kao što je radio isto prošli saziv mladih, održavaju se akcije, predsjednik je novi, za sad se pokazao i ja smatram da će i dalje kvalitetno raditi što je do sada radio, a propust je učinjen. Propust je daleko od toga učinjen, ali evo, to nam je opomena za budućnost i nadam se da se ovakve stvari više neće dešavati. Hvala. Hvala lijepo. Dobar dan, izvolite. Na početku želim izraziti zadovoljstvo radom našeg savjeta mladih, posebno predsjedniku Igoru Đuranu. Član savjeta mladih je rekao da učinjen propust, a svi smo mi, ja sam još uvijek relativno mlad, oni su još mlađi, kad je čovjek mlad može i pogriješiti, mislim da to nije neka velika greška. Želim vam samo reći da se od drugog mjeseca da su održali 7 sjednica, dakle od veljače, od kada smo ih izabrali. I ja se sjećam ovdje kad je bio prijedlog, javilo se i mladi iz svih političkih stranaka, sportskih udruga i svi ostali, bilo ih je 11 i moj prijedlog je bio da ih sve izaberemo u taj savjet mladih, upravo da oni daju određen doprinos i nekakve svoje prijedloge za mlade na području grada Velike Gorice. Posebno želim istaknuti jednu hvale vrijednu akciju koju je i ovaj savjet, kao u ostalom i onaj prošli, radi tradicionalno i svake godine, a to su Dani mladih. Također sam prošli tjedan učestvovao i na tribini koju su organizirali sa savjetom mladih Zagrebačke županije, to je mogućnost mladih u poduzetništvu i evo ja apeliram na vas da im damo i da im odobrimo ovaj program rada savjeta mladih za 2013. godinu, a isto tako vjerojatno bi bilo dobro da imamo i malo više novaca kako bi oni svoje i prijedloge, programe mogli još kvalitetnije i bolje realizirati, ali morate i nas shvatiti da se držimo i zaista pazimo i držimo se, da tako kažem, financijske mogućnosti koje imamo, ali evo i ja kao zamjenik gradonačelnika, a vjerujem i svi vi da je trebalo tim mladim ljudima dati podršku i da neke, ovo je vrlo ambiciozan plan za 2013. godinu, da sukladno financijama, da im omogućimo da što više od ovog realiziraju tijekom 2013. godine. Hvala lijepo, zaključujem raspravu. Tko je za? Sam je za, tko je protiv? Niko, tko je suzdržan? Niko. Gradsko vijeće je većinom glasova donijelo zaključak koji je donio programa savjeta mladih grada Gorice za 2013. godinu. Prelazimo na objedinjenu točku od 8 do 15. Ne moram vam čitati, nadam se. Da li je potrebno da vam čitanje obrazloženje? Prelazimo na glasanje. Uz to da je pozitivno mišljenje da je načelnik Odbor za odgoj i obrazovanje. Rasprave ima, nema, ima. Nema rasprave. Dajem na glasovanje prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Jure Halpinić. Tko je za? Osamno je za. Koliko će vijeće? Jednoglasno. Dakle, gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Jure Halpinića. Dajem na glasovanje prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Bukovina. Tko je za? Gradsko vijeće je jednoglasno, molim, gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Bukovina. Dajem na glasovanje prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Velika Mlaka. Tko je za? Gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o davanju suglasnosti na statut osnovne škole Velika Mlaka.
Dajemo glasanje o prijedlogu zaključka dana suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Čitaljevo. Tko je za? Gradsko vijeće je jednoglasno odobrilo zaključak o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Čitaljevo. Dajemo glasanje o prijedlogu zaključka o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Ugljena Kvaternika. Tko je za? Jednoglasno. Gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Ugljena Kvaternika. Dajemo glasanje o prijedlogu zaključka o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Nikola Hriba. Tko je za? I ova točka je donesena jednoglasno. Dajem na glasovanje prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta osnovne škole Ugljena Kumičić. Tko je za? Statut osnovne škole Ugljena Kumičić. Izmjene i dopune usvojene su jednoglasno. Dajem na glasovanje prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta umjetničkih škola Franjo Lučić. Tko je za? Jednoglasno. Gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o davanju suglasnosti na izmjene i dopune statuta umjetničkih škola Franjo Lučić. Ovim smo iscrpili naš današnji dnevni red.